pitanje što se tiče odvoza otpada. Imaju li neki problemi sa odvozom otpada, jer vidimo, čitala sam po Facebooku da ljudi kažu da im nitko ne odvozi smeće, da im je slabiji odvoz. Dobar dan, evo, red je da ja odgovorim na ovo pitanje. Davor Vić, voditelj podružnice čistoće. Da, imamo nekakve svakodnevne određene probleme u odvozu otpada na pojedinim lokacijama gdje, kao što ste i vidjeli sami iz ovih prezentacija, ovo je zapravo jedan od prvih koraka na koji želimo stati na kraj tomu da nam svaki skup spremnika izgleda kao smetlište. Neki naši građani većina njih se zapravo pridržava pravila odvajanja, pravila privremenog, odnosno pravovremenog iznošenja spremnika, međutim neki još uvijek to ne rade. Mi vjerujemo da će ovo biti jedan od osnovnih koraka na koji ćemo način to staviti odnosno u nekako stanje sa kojim smo svi zadovoljni. Što se tiče ovih svakodnevnih stvari, gledajte, mi smo velika organizacija koja ima određene probleme, kao što svi imaju određene probleme. Evo, danas smo prokomentirali kako smo samu odluku o načinu kako ćemo pružati usluge donijeli 24. veljače. Na taj dan je upravo počeo recimo i rat u Ukrajini. Nažalost, to se itekako osjetilo i na našem poslu. Dobava rezervnih dijelova za naša vozila, kojih ima preko 200, je usporena. Određene probleme smo imali sa dobavom rezervnih dijelova i zbog dugovanja koje smo naslijedili od prethodnih uprava. To je Zagrebački holding uspješno riješio i sada to ide nekakvim svojim tijekom. Međutim, čistoća i sve ono što čistoća predstavlja zapravo je jedan dosta velik sustav i nemogući su nekakvi brzi manevri, tako da u ovoj situaciji molimo naše korisnike i naše djelatnike za strpljenje i za razumijevanje. Prelazak na ovakav jedan sustav koji će u potpunosti individualizirati trošak. Znači to je ono što može najbitnije danas reći. Vi sad trenutno se vama naplaćuje nekako predviđena količina otpada. Vi plaćate i to što netko možda vi recimo sortirate otpad, ali plaćate to što netko ne sortira. Sustav vrećice, maksimalna individualizacija troška. Dakle, nećete više plaćati ono što niste stvorili, a na svakom od vas je upravo da koristi onoliko vrećica koliko mu je potrebno. I ja bih rekao, vrećice su kao i boks nekako nužno zlo. Gradu Zagrebu, upravi, ja mislim građanima je u cilju da što manje ima boksova. Tu možda treba malo dodatno podcrtati. Dakle, što više koristimo smetalnike, što više stavimo te spremnike na obračunska mjesta, to će biti manje boksova. Što više odvajamo, to ćemo morati koristiti manje vrećica i bit će nam manji mjesečni trošak. Rekli ste sada da imate problem sa kamionima. Imate li dovoljno radnika za odvoz i je li odvoz smanjen ili je ostao isti? Odvoz, što se tiče rasporedi nisu mijenjani, ali mi i njih ćemo mijenjati. Sad je gradonačelnik najavio jednu vrlo bitnu stvar. Dakle, kako građani mijenjaju svoje navike, što sukladno zakonu i što sukladno nekakvim osnovnim načelima zaštite okoliša, tako ćemo i mi morati mijenjati naše programe. Programi se godinama nisu mijenjali. Oni sad moraju ići u potpuno novo normiranje. Pratimo ono što se događa na terenu. Evo, možemo reći da dio grada, pogotovo obiteljske kuće, su shvatile princip odvajanja otpada i nama spremnike predaju jednom tjedno. Iako po rasporedu mi još uvijek moramo otići 2 puta tjedno. Dakle, u tom dijelu ćemo raditi nekakve prilagodbe. Što se tiče radnika, to je odlično pitanje. Radi se o jednoj radno intenzivnoj djelatnosti. Znači, ti radnici koji prazne naše spremnike su kičma naše djelatnosti i istina da imamo određenih problema i tu. Dakle, to je nekakva djelatnost koja više nije onako atraktivna kao nekad. Velik dio radnika odlazi. Sad smo trenutno u reorganizaciji samog holdinga i završeni napokon postupak utvrđivanja viška radnika i mogućnost da neki pređu na operativne poslove. Znači, od svih silnih 400 i nešto radnika, samo 5 njih je izrazilo želju da budu komunalni radnici. Taj postupak je sad gotovo i mi sad možemo ići u zanovljavanje radne snage i povećanje naših kapaciteta. Ali bih htio jednu stvar objasniti koja možda ovako na prvu nije jasna. Dakle, nekako puko povećavanje radnika na ovoj djelatnosti je u koliziji s onim što ova djelatnost predstavlja. Dakle, ovi računi koje je gradonačelnik spomenuo, odnosno mjesečni trošak mora biti odmjeren. Povećavanje naših troškova, mi moramo te troškove distribuirati prema našim korisnicima, a nama to nije cilj i cilj je da dođemo na optimum. Optimum je upravo, će biti i rezultat ove digitalizacije i moram reći, evo, to je isto nešto što treba javno reći, dakle, puko povećanje naših troškova je u koliziji sa interesom naših radnika.
Dakle, bilo kakve daljnje povećavanje troškova na način da se višegodišnji trendi su se ti radnici doslovno lopatom gurali u čistoću je u potpunoj koliziji sa interesom tih radnika jer anulira bilo kakvu mogućnost da se postojećim radnicima i onima koji tek to žele postati omogući nekakva bolja prava, bolji uvjeti života i naravno da pratimo ovo što se događa sa inflacijom i naravno da su ti ljudi koji rade za otprilike 5.000 kuna imamo razumijevanja da je to nešto što želimo u budućnosti ipak promijeniti. A može? Recite. Nakon što smo utvrdili da ih se samo 5 prijavilo, mi sad možemo ići u dodatno zapošljavanje. Tako da ćemo ljude zaposliti. Prije svega da ovi radnici koji trenutno imaju i dosta neiskorištenog godišnjeg odmora ostvare to svoje zakonsko pravo, a i da malo što se kaže osvježimo krv. To je potpuno normalno, isto kao i što je normalno da se ima jedna dugoročna vizija zanovljavanja voznog parka. Evo recimo tu se u javnom diskursu spominje nekakav problem sa starim kamionima. Mi imamo otprilike 200 kamiona koji svakodnevno bi trebali odvoziti otpad. U 5 godina nije kupljen ni jedan. To je velika rupa koju ne možemo preko noći jednostavno nadoknaditi. Sad je u pripremi novi natječaj i ide se u jedno višegodišnje zanovljavanje voznog parka. Ali obveznici smo javne nabave i to su neki procesi koji jednostavno traju. Ja bih rekao, nažalost, u ovoj situaciji da postoji 20 kamiona koji nama idealno odgovaraju, koji su trebali biti isporučeni negdje u Ukrajini i sad stoje negdje, mi ih ne možemo kupiti, ni da hoćemo. Jednostavno, zakon o javnoj nabavi je takav, nije fleksibilan i to je nešto što će trajati. I zato kažem, molim strpljenje i korisnike i naše radnike, ali evo, iskazao bi zapravo vrlo ambiciozno da nismo se bavili samo samima sebi, naše organizacije, nek smo radili to i paralelno sa uvođenjem reda, ja bih rekao, jednog potpuno novog i poštenog sustava naplate i distribucije tih troškova. Jer neki ljudi trenutno niti odvajaju otpad, niti sudjeluju u tome, a imaju iznimno male mjesečne račune. Tako da, može pitanje za vas ili za gradonačelnika. Evo sad je gradonačelnik malo prije kada je govorio rekao da ljudi i građani puno više odvajaju plastiku pa su zato sad pretrpani kontejneri. Dakle, spada uvijek su građani krivi. Prije nisu odvajali pa je bilo svega i nije se dovoljno odvajalo, sad više odvajaju pa su kontejneri plastika, metal puni. Evo svjedočimo, pune društvene mreže su kontejnera, plastika, metal, ali i drugih, ali pogotovo plastika, metal po cijelom gradu koji su pretrpani. Evo ja imam na balkonu na Sigečnici 6 vreća, onih velikih žutih, punih plastike, metala, koje ne mogu iskrcati zato kad je kontejner pun. I ne samo kontejner, nego je sve oko njega puno i svi kontejneri u kvartu su takvi. Neki dan stariji gospodin hoda, ovak nosi tu vreću žutu, kaže di da ja ovo ostavim, kažu da moramo razdvajati, ja ne znam gdje to ostaviti. Što se događa kad se planira početi odvoziti plastika, metal i gdje zapinje? Slušamo sad tu kamioni, radnici, Ukrajina. Kad će se početi odvoziti otpad u gradu Zagrebu? Mislim da smo dali dovoljno jasan odgovor da ide odvoz plastike jednom tjedno. Znači, neće više. Kada? Od idućeg tjedna. Od idućeg tjedna, rekao je gradonačelnik. Dakle, to će biti dodatna vozila, dodatan posao za nas, ali sasvim uskladivo ono što građani rade i ja bih, ne bi odgovarao u ime gradonačelnika, ali nisam shvatio da on optužio građane. Ja mislim da je to dobro, jer očito građani prate šta se radi, očito postoji jedan jako veliki interes da se ovaj sustav poboljša i ljudi su počeli odvajati. I super. A kad će krenuti bio je ta najava 1.7. da će se krenuti s tim novim sustavom, naravno još ništa nije gotovo, to ipak traje. Kad će krenuti novi sustav, novi način naplate, dakle prema stvarnoj količini odloženog otpada. Dakle, držimo se i dalje 1.7. kao što smo napravili, što smo donijeli odluku. A što je s vrećicama? Kako će one biti? Vidimo i tu zapinje taj dio. Na koji način će ljudi moći njih kupiti? U trgovačkim centrima oni će svoju maržu moraju staviti ili će se moći nekako s njima dogovoriti da nema marže, da te vrećice ne budu građanima skuplje, a s druge strane da čistoća ne ostane bez dijela. Nema klasične marže, građani će u svakom trgovačkom lancu gdje vrećice budu dostupne morati platiti istu cijenu. Znači građani plaćaju isključivo 2.408 kuna i to je to. Oni će biti, išli smo u pregovore sa trgovačkim centrima i iskaz njihovog interesa, dosta trgovačkih centara, pogotovo oni koji imaju najveći broj prodajnih mjesta su prepoznali ovu inicijativu. Prepoznali su zapravo da mi našim korisnicima
da uvažavamo njihovu naviku da je onako u plastičnim vrećicama odlažu miješani komunalni otpad. Sad će to raditi u standardiziranoj vrećici, platit će isključivo koliko zaista im je potrebno i to je to. Išli smo prema trgovačkim lancima da ta usluga bude maksimalno dostupna. Nismo išli prema nekakvoj formi koja je možda primjenjiva u manjim gradovima gdje se vrećice ili slični spremnici mogu dobiti samo kod davatelja javne usluge. Svjesni smo da ipak imamo oko 400.000 korisnika i da je zapravo proizvodnja tog miješanog komunalnog otpada isto spada u nekakav potrošački dio naše svakodnevnice. Evo jedno pitanje, koja je ukupna vrijednost zapravo investicije i tranzicije i digitalizacije cijelog sustava? Bojan, ili imamo taj odgovor? Imamo, da, to je nekih... Ovo što smo do sad napravili nije bilo previše skupo, da tako kažem, zajedno s kolege iz GDI-a tako su izašli u susret. Grad Zagreb ima okvirni sporazum sa GDI-em kao jednom IT firmom koja radi nekoliko stvari za grad Zagreb, samu digitalizaciju i sad je, ne znam točno koliko, znači negdje oko 180.000 kuna, je li tako? 180.000 kuna je... A mislim i na izgradnju ovih eventualnih podzemnih spremnika i svih ovih spremnika. Dakle, koliko će to sve ukupno koštati i grad i holding? Znači što se tiče podzemnih spremnika, to je nešto što se i dalje utvrđuje s obzirom na broj lokacija. Vidjeli ste da u Donjem i Gornjem gradu nije lako, znači evo doslovce na radnoj skupini za otpad sudjeluju 20 ljudi iz svih ureda. Jer moramo sa uredom za katastar vidjeti gdje su instalacije, moramo sa uredom za gradnju vidjeti na koji način možemo podzemne spremnike napraviti, moramo vidjeti sa mjesnom samoupravom gdje oni misle da su logički lokacije podzemnih spremnika. Ono što je isto tako, još jednom ću napomenuti, podzemni spremnici su nešto što na neki način je činjenica da će i grad financirati i u tom smislu ćemo vidjeti koliko će za to biti potrebno u proračunu odvojiti, s obzirom na broj lokacije, s obzirom na njihovu dubinu i tako dalje, hoće li biti dublji od 2 metra što trenutno mogu biti ili ne. S druge strane, ono što je isto tako činjenica da iako će grad financirati podzemne spremnike, a ponavljao sam, u Gornjem i Donjem gradu ljudi plaćaju najveću komunalnu naknadu, gospodarski subjekti jedini plaćaju spomeničku rentu, mora se za svaka izmjena platiti, dobiti konzervatorske uvjete tako da koriste najskuplje materijale. Ono što isto tako treba reći da podzemni spremnici neće biti svakome doslovce ispred kuće. Znači morat će biti nešto, ajmo reći, udaljeni od ulaza u više stambene zgrade u Gornjem i Donjem gradu. Tako da u tom smislu ajmo reći da ljudi koji će imati bokseve će možda imati bliže bokseve nego oni koji će imati podzemne spremnike. Tako da sve to nešto što je u procesu i što je nešto će trajati jednostavno. U tom smislu ćemo onda imati sve više i više informacija jer skupljamo i od HEP-a, znači ne samo od gradskih poduzeća nego i od privatnih telekoma i tako dalje. Pa iz glave da kažem koliko će to koštati ne mogu reći s obzirom da broj podzemnih spremnika i dalje isto tako utvrđujemo, a javna nabava će pokazati koliko će koštati. Gospodine Vić, moram vas pitati, s obzirom da već je poznato, znači vi ste sami rekli da imamo problema sa odvozom plastike 2 puta tjedno, kako onda mislite uspjeti odvoz jednom tjedno, s obzirom na kapacitete i na infrastrukturu? Pa upravo ste rekli, znači sa tih lokacija gdje je utvrđeno da nema potrebe više dolazi 2 puta tjedno, dolazit ćemo 1 put i onda ona ekipa koja bi dolazila drugi put ima slobodan kapacitet za raditi nešto drugo, evo recimo ići po plastiku. Ali kažem, tamo gdje je to utvrđeno da je potreban, znači, odnosno gdje je moguće, gdje su već građani razvrstavanjem i svojim aktivnostima napravili osnovni preduvjet. Ne preko koljena i ne preko nečijim dekretom. Jeste li imali te sastanke sa predstavnicima stanara koji će morati prijavljivati susjede ukoliko ne budu se držali pravila i bacali te vrećice ne onako kako treba? Pa nismo imali sastanak sa tom ciljenom temom, to je nešto što će vjerojatno doći u hodu. Iako kažem, mi vjerujemo da, odnosno ne smatramo da taj sustav treba biti
rezultat nekakvog cinkanja ili bilo kakvih prijepora, nego čak naprotiv nekakve kohezije tih predstavnika, odnosno samih stanara unutar zgrade, jer mislim, pretpostavka ovog svega je da ljudi žele urednije mjesto za život i uredniji grad. Da postoji kritična masa ljudi koji to žele, a ovi ostali će se ipak s vremenom nekako Znači prilagoditi. još vjerujete u poštenje Zagrepčana? Apsolutno, uvijek. Hvala vam, dosta smo odužili, pa ako se slažete, možemo molim vas, krenuti. ako nema više pitanja o otpadu, ako možemo gradonačelnika za neke aktualnosti pitati. Može, ali prije toga gradonačelnik bi rekao... Aha, nije sad presica, ne? Samo... Da, ovako gradonačelnik će sad još reći par stvari i onda krenemo s redovnom presicom. Hvala. Ne, pa vi ste toliko pitali o otpadu, tako da ja se moram ići, to je to, nema presice. A ovo za plinaru i to, pa snađite se. Bez brige. Mi smo ovdje za vas i znate da na svakoj konferenciji za medije utorak, koliko imate pitanja, toliko mi ostajemo na konferenciji za medije. I svako će vam pitanje odgovoriti.